Hrvatska je zemlja koja očarava na prvi pogled. Njezine ljepote utkane su u sklad prirode, bogatstvo kulturne baštine i toplinu ljudi. Od tirkiznih obala Jadrana, prošaranih tisućama otoka i skrivenih uvala, do veličanstvenih planinskih masiva Velebita, Biokova i Medvednice, Hrvatska pruža prizore koji ostavljaju bez daha. Nacionalni parkovi poput Plitvičkih jezera, s čarobnim slapovima i jezerima, ili Paklenice, s dramatičnim kanjonima, pokazuju snagu i raskoš prirode u njezinom najsvjetlijem obliku. Ljepota Hrvatske ne ogleda se samo u pejzažima. Ona je utkana i u stoljetne gradove poput Dubrovnika, Splita, Šibenika i Zagreba, gdje se prošlost i sadašnjost susreću u svakom kamenu, trgu i ulici. Povijesne tvrđave, romaničke i gotičke katedrale, barokne palače i živa tradicija pričaju priču o zemlji koja je oduvijek bila most između kultura i naroda. Posebnu draž daje i hrvatsko selo, pitomi vinogradi i maslinici, miris lavande i ružmarina, te gostoljubivi domaćini koji s ponosom čuvaju običaje i tradiciju. Hrvatska je zemlja pjesme, plesa i narodnih nošnji, gdje se identitet i duša naroda prenose kroz generacije. Ono što Hrvatsku čini jedinstvenom jest spoj prirodne raskoši, kulturnog bogatstva i srdačnosti ljudi. To je zemlja koja nadahnjuje, koja pruža mir i radost, te poziva svakog posjetitelja da postane dio njezine ljepote. Hrvatska nije samo prostor, ona je osjećaj pripadnosti, ponosa i ljubavi prema životu.